Gotovo dvije sedmice nakon poplava, Slovenija se i dalje suočava s teškom situacijom. Još se raščišćavaju ulice i isušuju kuće, a procjenjuje se da bi šteta mogla biti ogromna, čak se mjeriti milijardama eura. Kako bi se stanje što prije normalizovalo, pomoć cjelodnevno pružaju i jedinice civilne zaštite iz Bosne i Hercegovine, kao i oružane snage. S njima je na terenu i naš Armin Pašić. Kakve su zapravo posljedice poplava? Mislim da se najbolje može vidjeti i na osnovu prizora koji se nalazi iza mojih leđa. Teško je u stvari reći gdje je bila najteže ovdje na sjeveru Slovenije. Proveli smo jutro obilazeći ona najpogođenija područja. Razgovarali smo i sa ljudima. Oni kažu kako pamte i poplave koje su ovdje bile 2012. godine, ali ni blizu u ovoj mjeri kao što je to slučaj danas. Uostalom, ova elementarna nepogoda proglašena je i najvećom u zemlji od sticanja nezavisnosti. Pred mještanima sada slijedi suočavanje sa realnošću. Već drugu sedmicu rade na čišćenju mulja i čišćenju smeća iz svojih domova i svojih dvorišta. Zaista ga ima u ogromnim količinama. Iako su mnogi od njih izgubili i domove, također vrijedi istaknuti da ne skrivaju zahvalnost prema svemu onome što volonteri iz raznih evropskih zemalja čine ovdje u Sloveniji. Tako se recimo svakih nekoliko kilometara mogu vidjeti i table s porukama zahvale. Također tu se već nekoliko dana nalaze i pripadnici civilnih zaštita iz naše zemlje kao i oružane snage, pa predlažem evo da poslušamo izjave. Onda je bila voda do ove treće štape, a u kući nismo imali vode, smo joj zabranili tako da nije sipala unutra. I onda ko je promilo ova voda, da se je poniklila u strugu, počeli smo da čistimo ovo, tu bilo blata do ovako, bilo mnogo blata i smo to pročistili sa bagerima i onda su došli sa Bosne da nam pomože. Mi se od jutra nalazimo na terenu da obiđemo sve naše timove na svim lokacijama na koje se nalaze, obićemo i pripadnike oružanih snaga Bosne i Hercegovine koji se također nalaze na terenu i prvi put Bosna i Hercegovina u okviru mehanizma civilne zaštite Europske unije pruža pomoć ugroženom stanovništvu u nekoj drugoj državi. Od strane domaćina dobili smo uvjerenje da su naši timovi jako profesionalni i jako da su im potrebni u budućem periodu. Kazao sam već na početku, ono što sada slijedi jeste suočavanje sa realnošću kako bi se koliko toliko situacija olakšala za one ljude koji su pretrpjeli veliku štetu. Vlasti u Sloveniji pokrenuli su i niz mjera, tako će primjerice biti moguća odgoda plaćanja kredita za 12 mjeseci. Oni poljoprivrednici sa totalnom štetom imaće isplatu u 100% obliku, a radnici koji ne mogu raditi jer je poslodavac pretrpio štetu primaće 80%. Plaće. Kolike su tačno štete, teško je govoriti, ali procjenjuje se otprilike kako će iznositi više milijardi eura. Iz Slovenije za BHT1, Armin Pašić.